Jako volim GLS, jer prije svega izađem iz tog svog kotača u kojem sam tijekom godine kao jedan hrčak koji stalno trči. Jako lijepi trenuci provedeni na GLS-u već sada. I ono što je sjajno je puno znanja koje smo dobili, puno dobrih predavanja. Teme su uvijek aktualne, mislim da može biti primjenjivo bilo na poslovni kontekst, crkveni kontekst, a GLS ima svoj ugled koji ga prati dugo, tako da apsolutno zašto ne bi tu. Pa mislim da da, ono, dalo bi nekakve ambicije i nekakva razmišljanja kako bi se mogao razvijati kao osoba i ajmo reći biznismen. Zato što ovdje su stvarno mogu čuti nekakve korisne stvari u vođenju, u odnosima s ljudima i nešto što nas na kraju krajeva svakog očekuje nakon završetka studija, a takve stvari nažalost nemamo baš često priliku čuti na studiju. Dok sam vodio udrugu 6 godina i razvijao je, jer nisam imao nikakvog iskustva prije, ovi susreti bi mi dali nekakve poticaje, neka nove spoznaje, neke nove izazove, da bi ih mogao onda implementirati u svakodnevnom radu s kolegicama i kolegama. Osjećam se kao da sam u kinu s kokicama, uživam, upijam sve ove motivirajuće rečenice, tako da stvarno izađem potpuno osvježena sa GLS-om. Svako iskustvo obogaćuje, tako da meni općenito kao osobi, mladoj osobi, vidjeti nekakvu osobu koja je cijeli svoj život posvetila nečemu i na kraju uživa u tome, to je ogroman primjer i ono samo potica da i ja pronađem mjesto i ono gdje se želim dati cijela i živjeti za to. A zapravo sve što sam čula je apsolutno iskoristivo. GLS je počeo u Hrvatsku prije 11 godina. Dražen Glaveš je imao tu viziju, tu ideju da bi to stvarno moglo jako lijepo funkcionirati i u Hrvatskoj. Tako da slavimo večeras ove 11. godine, zapravo 10. uživo GLS, jer smo za vrijeme COVID nismo mogli. I htjeli smo poručiti hrvatskoj javnosti da je nama poduzetnicima i poslodavcima važan radnik, da ga cijenimo, poštujemo i da nam je u našem poslu itekako bitno stalo do njega. Zadovoljan radnik, zapravo najbolji radnik. Pa mi se na ovaj način borimo za bolju Hrvatsku. Ja se borim za budućnost moje djece. Ja želim da moja djeca žive u Hrvatskoj, u jednoj boljoj zemlji, sretnoj zemlji gdje se cijene poštenje, rad i gdje jednostavno ljudi žele živjeti i ostati. Motivira me vjera u ljude, jer svaki čovjek u sebi ima ono nešto, ono svjetlo koje se može upaliti, a koje možda malo se prigušilo. U Hrvatskoj nema samo 10 najboljih radnika, ima ih puno više. Ima ih u mom kolektivu koje neizmjerno cijenim što radi svakoga dana. Svatko treba pronaći tu iskricu koja će svijetliti drugome. Taj mali svjetionik jako svijetli i čini mi se da je to vrlo bitan i važan, da je to u stvari jedan veliki svjetionik. Najbolji radnik Hrvatske.